Lijepi pozdrav svima i dobrodošli na moj video kanal. Tema je ovog predavanja slobodno i prilagođeno dijete, odnosno pojam patološka prilagodba, kojeg je u svijet psihoanalize uveo američki psihoanalitičar Bernard Brenshaft. Što je to patološka prilagodba? Ukratko, to je psihološka obrana kojom odustajem od vlastite volje, ambicije ili namjere. Umjesto vlastite namjere, mojim ponašanjem, kao i mojim doživljajem svijeta, sada upravlja tuđa namjera i tuđa volja. Smisao je moje prilagodbe svijetu, neizreciv strah kako ću ostati bez svijeta, odnosno da će me svijet odbaciti. Drugim riječima, u strahu da ne ostane bez svijeta, odrekao sam se slobode. No što je to sloboda? Kako ću odrediti slobodu? Slobodu mogu odrediti na dva načina. Mjerenjem ponašanja osobe. Mogu znati koliko se njeno ponašanje razlikuje od normalnog. Međutim, još nitko nije pronašao normalnu osobu. Takva stvar, kao što je normalnost, ne postoji. Zato ću slobodu odrediti kao iskustvo ili doživljaj slobode. Po tome, čovjek se i u zatvoru može osjećati slobodno, a na slobodi se može osjećati kao u zatvoru. Ovo drugo je, nažalost, svakodnevno iskustvo većine ljudi na pragu 21. stoljeća. Kako je to moguće? Zašto se osoba kojoj smo ograničili kretanje i životni prostor ipak može osjećati slobodnom? Međutim, zar nismo svi ograničeni prostorom i vremenom? Život traje najviše 100 godina, ako i toliko. Nije li to pravi zatvor? Što radimo s tom spoznajom? Neki su svjesni svoje ograničenosti u vremenu i zbog toga neprekidno očajavaju. U kratkom vremenu do smrti ne mogu ispraviti brojne pogreške koje su u životu napravili. Stoga su naizmjence anksiozni i depresivni. Neki drugi svoju ograničenost potiskuju i poriču. Oni vjerojatno neće umrijeti, a ako i umru, smrt nije kraj, već novi početak. Oni ne umiru, ali nisu posve živi, što je uvijek cijena besmrtnosti. Međutim, znam i neke treće koji svoju ograničenost ne potiskuju, ali pri tome ne očajavaju. Oni su svoju ograničenost u vremenu i prostoru prihvatili. Tek u njima otkrivam iskustvo života i doživljaj slobode. Zato francuski filozof egzistencijalizma Jean-Paul Sartre kaže: sloboda je spoznaja ograničenosti. Pitam se, ako je tako, zašto svi ne spoznaju vlastitu ograničenost i tako postanu slobodni? Zato što sama spoznaja nije dovoljna. Vlastita ograničenja treba emotivno odreagirati. U tome se spomenute tri grupe razlikuju. Ukratko, slobodna osoba može emotivno reagirati na svoja ograničenja, dok prilagođena osoba to ne može. Ona se svojih afekata odrekla, prilagodila se. Moja sloboda prema tome nije sloboda vremenskih i prostornih ograničenja. To je nemoguće. Ona je u slobodi izražavanja vlastitih osjećaja. Drugim riječima, slobodno dijete smije izražavati sve svoje misli i osjećaje. Prilagođeno dijete niti ne zna da ih ima. Nekoliko riječi o Bernardu Brenshaftu. Američki psihoanalitičar Bernard Brenshaft dugi je niz godina bio voditelj Instituta za psihoanalizu u Los Angelesu, a kasnije i osnivač Instituta za istraživanje subjektivnosti. Kao najbolji prijatelj Heinza Kohuta bio je uz njega i na dan njegove prerane smrti, 8. listopada 1981. godine. Kasnije je zajedno sa Robertom Stolarovom Kohutovu psihologiju osobnosti povezao sa filozofijom fenomenologije i egzistencijalizma. Danas ju znamo pod nazivom intersubjektivna psihoanaliza. Teorija patološke prilagodbe Bernarda Brenshafta kaže kako se dijete u kojem nisu prepoznali vlastitu autentičnu osobnost mora prilagoditi roditelju sve do potpunog nestajanja. U strahu od prekida povezanosti s roditeljem, dijete mora žrtvovati velike dijelove sebe, a neki puta i cijelog sebe.
Brenchard spominje tri strategije kojima se dijete nosi s okolinom u kojoj ga ne prepoznaju i ne prihvaćaju. Prvo, kako bi zadržalo doživljaj povezanosti s roditeljem, dijete odustaje od svojih misli i afekata za koje zna da se neće svidjeti roditelju. Drugo, dijete može ostati vjerno sebi, svojim osjećajima i stavovima, ali je zato izolirano i otuđeno od roditelja i svijeta. Treće, dijete može oscilirati između ta dva pola, biti poslušno u društvu roditelja i pokazivati inicijativu u društvu vršnjaka. Takvo dijete uvijek mora birati između gubitka vitalnih dijelova svog bića i gubitka intimne povezanosti sa svijetom. Zato se ono uvijek nastoji prilagoditi, ugoditi drugima, po cijenu vlastitih ambicija. U svojoj dubini takvo dijete uvijek skriva potisnuto nezadovoljstvo i bijes. Ukratko, dilema tog djeteta glasi: proklet sam ako odem, proklet sam ako ostanem. Zašto se potiskuje i poriče vlastiti doživljaj? Glavni je razlog potiskivanja i poricanja autentičnog iskustva smrtni strah koji dijete osjeća pred spoznajom mogućnosti da ostane samo na svijetu. To nije obična samoća, kao kad se dijete igra, šeta šumom ili gleda televiziju. To je temeljna, radikalna samoća, potpuni prekid svake povezanosti sa svijetom. To je stravičan doživljaj nepovratne odbačenosti u predjele izvanljudskog. Je li taj strah možda iracionalan, umišljen, kao što mnogi misle? Ne, to je pravi egzistencijalni strah. Strah od gubitka ljudskosti protiv kojeg nema lijeka. Drugim riječima, ako okolina odluči ne prepoznati i ne prihvatiti dijete, baš kao i odraslu osobu, tada mu zaista nema spasa. Vjerujem kako psiholozi intersubjektivnosti mogu razumjeti prirodu i dubinu tog straha. Tako psihoanalitičar George Atwood kaže: u svijetu u kojem se sva istina i život poriče i pretvara u laž, samoubojstvo je čin potpune prilagodbe. U svijetu u kojem se sva istina i život poriče i pretvara u laž, samoubojstvo je jedini autentični čin. U prvom slučaju, žrtva se u toj mjeri prilagodila svijetu da se poistovjetila s lažima. Kako poruka glasi: ti nisi vrijedna da živiš, bolje da te nema, posvemašnja prilagodba znači izvršenje poruke. Što se to poriče i pretvara u laž? Kako kažu Lacan i Kohut, svako se dijete rađa prerano. Ono napušta svoju majku, što uvijek znači kraj posvemašnjeg blaženstva. Majka je ispunila svaku potrebu i prije nego se pojavila. Nakon rođenja, temeljno iskustvo djeteta mora biti razočaranje, a temeljni osjećaj mora biti ljutnja. Ideja da dijete na bilo koji način može biti zadovoljno ili sretno, velika je laž. Upravo suprotno, temeljno iskustvo svakog djeteta, ljutnja, mržnja, bijes, to je osjećaj kojim se bavi svaka priča i bajka. Najveća je laž negirati taj osjećaj i na njegovo mjesto staviti osjećaj zadovoljstva i sreće. Hoće li dijete ustrajati u svom osjećaju razočaranja i nezadovoljstva ili će se prilagoditi i od svojih osjećaja odustati, ovisi o osobnosti roditelja. Može li roditelj prihvatiti vlastito razočaranje? Može li prihvatiti vlastitu ograničenost? Možda je u svojim fantazijama još uvijek besmrtan, gospodar svijeta, ili barem najbolji otac ili majka na svijetu. U tom slučaju, dijete postaje publikom koja hrani velebne fantazije roditelja. Tako dijete mora biti zadovoljno, nikad razočarano, nikad ljuto. Dječje razočaranje i bijes uvijek znači narcističku povredu velebnih fantazija svakog roditelja. To je smisao patološke prilagodbe. Kako bi ostalo dijelom roditeljskog grandioznog svemira, dijete se mora odreći svakog nezadovoljstva i razočaranja, skupa sa svim afektima ljutnje koje to razočaranje prate. Patološka prilagodba počinje u obitelji, a nastavlja se u društvu. Škola je mjesto gdje dijete uči kako se bolje prilagoditi, umjesto da uči kako se bolje izraziti. Jedan od kritičara takvog školskog sustava koji traži posvemašnju prilagodbu jeste škotski
pedagog Aleksandar Nil, autor knjige Slobodna djeca Summerhilla. Njegova ideja o školi kojom upravljaju učenici prije nekoliko godina ostvarila se i u našoj zemlji, u Karlovcu. Aleksandar Nil tvrdi kako dijete treba razviti sposobnost takozvane samoregulacije. Svako dijete, kaže Nil, ima sposobnost procjene što je za njega dobro, a što je loše. Može donositi vlastite odluke. Nitko ne treba odlučivati za njega. On kaže, nema opravdanja da se dijete uči lažnom moralu. Psihološki je pogrešno tražiti od malog djeteta da bude nesebično. Svako je dijete egoist, svijet je njegov. Njegova je ambicija jaka, on je kralj zemlje. Kad mu damo jabuku, on će je pojesti. A zapovjed njegove majke da jabuku podijeli s mlađim bratom, tjera ga da mrzi mlađeg brata još više. Primjer patološke prilagodbe jest i takozvani štokholmski sindrom. Zlostavljač u toj mjeri negira žrtvu i sve njene misli i osjećaje, da se žrtva na kraju u toj mjeri prilagodi zlostavljaču da postane njegov obožavatelj. Tom sindromu ime je dao švedski psihijatar Nils Beerot 1973. godine. Te je godine Jan Olsson, kriminalac na uvjetnoj slobodi, pokušao orobiti kreditnu banku, najveću banku u Štokholmu. Pri tome je oteo 4 zaposlenika banke, 3 žene i muškarca, da mu budu taoci. Talačka je kriza trajala 6 dana uz česte prijetnje eksplozijom. Kada su na posljedku taoci oslobođeni, ni jedan nije želio svjedočiti protiv svojih zlostavljača. Upravo suprotno, bivši su taoci sada počeli skupljati novac za obranu kriminalca. Drugi naziv za patološku prilagodbu jest i poistovjećenje s agresorom. Taj fenomen prvi su opisali Šandor Ferenczi i Anna Freud još davne 1932. godine. Primjer toga je dijete koje odlazi zubaru, a odmah ga po povratku kući vidimo kako vadi zube svom plišanom medvjedu. Naime, kod zubara nije mogao izraziti svoje nezadovoljstvo i ljutnju, već se prilagodio. Veliki je psihološki problem, onaj kod kojeg slobodno dijete postoji skupa s onim prilagođenim, zbog takozvanog okomitog rascijepa psihe. To je takozvani bipolarni poremećaj, manično-depresivna šizofrenija. U jednom trenutku postoji samo slobodno dijete koje radi sve što želi. No kako njegovo ponašanje ne izaziva pozitivne reakcije svijeta, euforija ne traje dugo. Na površinu tada izlazi prilagođeno dijete, ono koje se poistovjetilo s porukom roditelja. Kao što znamo, to je poruka tebe nema, nisi živ. Osoba nastoji ispuniti to proročanstvo, neki puta odmah kroz samoubojstvo, a neki puta pomalo kroz depresiju ili letargiju. Ono što je manje poznato jest da je stanje manije ili euforije zapravo ona prava, autentična osobnost, no koja je svima naporna i koju svi nastoje umiriti i prizemljiti. S druge strane, depresija je tiša i okolina ju lakše podnosi. Gotovo ju i priželjkuje. Uobičajena prilagodba društvu, stara koliko je ljudski rod, su takozvane rodne uloge. Američka filozofkinja Judith Butler podsjeća nas kako rodno odrođenje, podjela na muško i žensko, nije biološki dana, već je takozvani socijalni konstrukt, odnosno kako se ta podjela uči. Ta podjela ljudskog roda na takozvane binarne opozicije samo je još jedna psihološka obrana kojom osobnost stječe iskustvo cjelovitosti kroz prilagodbu društvu i poistovjećenjem. No bez obzira na snagu i dubinu prilagodbe svijetu, Bernard Brennschaft i suradnici vjeruju kako je moguće pomoći osobi koja je izgubila sebe. Kad moju subjektivnost neko prepozna kao jednako vrijednu i značajnu, iskustvo slobode odmah se vraća. To je cilj i smisao intersubjektivne psihoterapije. Na kraju, da ponovim kako ne postoji posvemašnja sloboda. Svi živimo unutar granica vremena i prostora. Nije ih moguće izbjeći. Međutim, postoji posvemašnje iskustvo slobode. Ja postajem slobodan tek kada svoje razočaranje i nezadovoljstvo neizbježnim granicama
mogu izraziti i podijeliti ga sa svijetom. Doviđenja i hvala na pažnji.